to su dvije odvojene stvari. Mislim, mogle bi biti spojene da se one koje tu pitan, a to je premijer, javi, on to ne radi. I u mojoj mogućnosti i ono što mi stoji na raspolaganju je ograničeno. Ja sam bio rekao da mi je stalo da se, mada je sad pitanje pred same izbore koliko je to više korektno. Ne znam kako će izbori završiti i možda i nije korektno da se onome tko dolazi ili onima koji dolaze, kogo to bio, nešto nameće na ovakav način. Činjenica je da 7.5. Danijelu Markiću, koji 8 godina vodio SOU, mandat ističe i da se ponovno možemo naći u situaciji da nemamo vladu i da nemamo oba dionika, odnosno partnera u supotpisu. Ravnatelja SOA-e se imenuje usuglašavanjem dogovora, koji nije javan. I nikakav medved, vuk ili lisica nema šta govoriti u ime vlade, jer vlada nije predlagatelj. I kad medved, prije njega AP, kaže da je vladin prijedlog, bilo ko, onda krši zakon. Dakle, prema zakonu vlada nije predlagatelj. Predlagatelj može biti Plenković ili ja, o to niko ne mora znati. To je jedini način da se sačuva dostojanstvo službe i ako hoćete, to bi vam trebalo biti na prvom mjestu dostojanstvo tog čovjeka koji 8 godina radio za državu, kojeg se sad kao vreću krumpira tu premeće, kao da se raž prosipa iz vreće, naš kandidat je taj, pogrešno. Upozoravam da se to ne radi, uništavate čovjeka i stalno se tako igraju s ljudima. To su radili s onim generalom Valičićem. To ne može biti javna sfera. Dakle, to je uvjet, uzmi ili ostavi. A s čovjekom šta bude, koga šiša, tako? E tako funkcionira HDZ i Plenković. Nije vlada predlagatelj. Predlagatelji smo nas dvojica, čija to bila ideja, to je druga stvar. Međutim, ovom vrstom iznude se ide javno. Interes da se problem stvarno riješi je vrlo problematik, vrlo upitan. Prije dva dana smo stupili, dakle, na moju inicijativu, pokušao sam stupiti u kontakt sa gospodinom AP-om, međutim to ne ide. Dakle, da vidimo šta možemo učiniti, nisam ništa prihvatio ni odbio, kamo li dao neka obećanja, to nije isto. Međutim, ne želi se razgovarati. Dakle, već godinama traje obstrukcija sustava nacionalne sigurnosti, ustavne funkcije se ne izvršavaju, ne radi se, ne sastaju se nacionalna tijela za koordinaciju i donošenje ključnih odluka po području obrane nacionalne sigurnosti, zato jer se neko mislio da to može. Ok, super, vozi na taj način. Dakle, pred nama je još nekoliko dana u kojima možemo riješiti i ovo pitanje, ali moramo razgovarati. A moramo razgovarati o stvarima koje sam naglasio prije nekoliko tjedana u jeku ove fenomenalne, jedne od najbjednijih farsi u povijesti Hrvatske pravne države, a to je nasilno imenovanje i uguravanje Ivana Turudića na mjesto glavnog državnog tužitelja, odnosno odvjetnika. To se dogodilo, dogodio se jedan propust u SOA-i, koji nisam nazvao nezakonitošću i nisam tražio nadzor zakonitosti rada, ali nije moguće i neće biti moguće da se tako važne informacije kakve SOA operativno ima ne daju na uvid AP-u i da se onda on time pokriva i kaže nisam znao. A sad kad nisam znao, napravit ću najgrozniju stvar na svijetu. Nema veze, ja nisam znao, ne mogu se sad blamirati. Nema veze što će biti s Hrvatskom, s njezinim sustavom vlasti, kaznenog progona, to nije bitno. Da sam znao ranije, blaže nas Plenković, možda bi nešto napravio. Ok, dakle, SOA i njezine nesavršene procedure su odgovorne zašto gospodin AP to nije znao ranije. Oko toga ćemo se valjda složiti. Sam je to rekao. Da sam znao ranije. Sad ćemo osigurati da se takve stvari saznaju ranije. Pa da onda nemaš cijeli niz obrambenih fortifikacija u zaštiti od istine. Nisam znao. To želim promijeniti. Kako, predsjednik? To nije ozbiljan uvjet, tako? Kako?